Mi smo na sjevernom polu. Što mislite, tko živi u ovom malom snježnom selu? Naravno, ovaj starac u crvenom odijelu i sa bijelom bradom. Djed Mraz. Svake godine čita sva pisma koja mu mala djeca šalju i priprema im darove. Ali on ih ne priprema sam. On ima svoje dragocjene pomagače. U radionici vilenjaci puni veselja zamataju sve darove. Kad završe, utovare ih u saonice djeda Božićnjaka i pripreme sobove. Djed Mraz započinje svoje dugo putovanje. On će podijeliti darove svoj djeci diljem svijeta. Znate li kako on ulazi u svaku kuću? Kroz dimnjak, naravno. Darove ostavlja ispod božićnog drvca i čarapa. Djeca ostavljaju kolačiće i čašu mlijeka za djeda Božićnjaka kako bi mogao povratiti snagu i nastaviti svoje putovanje. Također ostavljaju mrkvu za sobove. Sretan Božić i sretna Nova godina!